Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you. Evo nas za novom logu, danas idemo po hodinu na Kraljevsku goru, a to je zapravo jedna visoravan po kojoj je moje planinarsko društvo je dobilo ime. U danima mjesta iz kojeg dolazim, koji su zapravo godišnjica oslobođenja tog mjesta u vrijeme proteklog rata. Trenutno ovdje trebam čekati kolonu, gdje ćemo se dalje uputiti prema gore, imamo nekog sat i pol hoda, nije nešto daleko, nije nešto zahtjevno, jedino je problem malo vrijeme. Završena je prva pauza, idemo dalje. Evo ga druga pauza, imamo još vrlo malo do vrana, neki pola sata. Pile su pet. Sada je pola 11, ovdje ćemo da odmorimo, da ručamo, jer je organizovan roštilj, a tamo negdje oko 1 sat trebalo krenuti nazad. Bilo nam je progrijalo sunce, međutim sada je opet oblačno, javilo se nam kišu tamo nekad oko 1 sat, tačno kada bi trebalo krenuti, što se iskreno nadam da neće biti, ili ako bude da bude sitno, mislim da je bio jak. Ovo je inače jedna jako lijep propolnak gdje imaju šadrvan napravljen. Međutim, jedina mana ovoga, mislim prvo prednost da kažem da ima voda, velika prednost svakog izletišta, ali mana je što sa druge strane je bila ratna linija gdje su bila ratna djestva, što ima potencijalno minirani mjesto, tako da nije baš bezbjedno mnogo okolo šedat. Međutim, ovo mjesto gdje smo mi tu je sigurno i bezbjedno, tako da bez problema se može uživati. Jako lijep skup na kraju ispu, danas neki 24-5. Ovo je to mjesto, tu imamo jedan teren fudbalski koji baš nije ravno, ali može poslušati. Ovdje dole su šadrvani. Jako lijepa priroda, izolovana od svakog saobraćaja. A ovdje je naša logistika. Roštilj je spreman. Sada idemo na jedan vidikovac. Tu koji je u blizini.
sad urašta vremenska doba. Pa da. Može biti proljeće, ljeto. To je to što se tiče ovog izleta. Prvo smo završili. Sada je vrijeme za popijet, malo kasnije. Trenutno je 1 sat i 10 minuta. Međutim, jako dobro bilo. Imali smo istorijski čas o tome, o dejstvima koja se ovdje desila, okupaciju agresora, oslobađanje, kao i lične doživljaje neki koji su tu bili u nekim većim funkcijama, koji su mogli to doživjeti s prve linije, hajmo reći. Dok druge strane smo imali koji su bili zarobljeni, kako je bilo njima, kako su bili zarobljeni, kako je se obhodilo prema njima, šta su prošli, doživjeli. Tako da je kao u svakoj našoj bosanskoj priči ili balkanskoj uvijek ima i neke anegdota u svojoj tuzi. Tako da nisam to htio snimati, pošto ne znam, to možda nekog ne zanima, a s druge strane možda ti ljudi ne žele to da dijeli sa svima, to je ipak njihova neka privatna stvar, pogotovo što su neki dalje funkcioneri neki, a dok drugi jednostavno ne žele to da dijeli sa svima. U svakom slučaju jako dobar izlet i jako sam zadovoljan i odzivom, tako da vjerujemo da će dogodine biti čak možda još i bolje, što ćemo se naravno potruditi. Ipak je kiša udarila, samo morali se ono, adekvatnije obući vjeskabance koje ima, kišobrane koje nema, ali u svakom slučaju blizu smo da dođemo kući, imamo još neki pola sata pada. Ovdje imamo ekipu koji se spremaju za kišu koja uveliko već pada, a druga ekipa koja je spremna je otišla. Ali u suštini po kiši je jako lijepo da se hoda, ko voli naravno da hoda, pogotovo u prirodi. Imam tu i kabancu, a imam kišovran, tako da imam tu čak i gljive, nisam to rekao, koje sam dobio tu od jedne učesnice koja je usput brala, međutim odlučila je pokloniti nekome, tako da sam tu uzeo ja. Imam sunčance, nije sunčance, vrganja i lisičarki, činim se. Možda čak još neki, ne znam nešto, puno gljivama, ali neko će to pojesti po mogu. Kiša, samo gdje smo mi. Dole, oluje.